Jeste li se ikada zapitali zašto se samo mali broj ljudi uspijeva obogatiti dok većina živi od plaće do plaće? Što razlikuje one koji stvaraju bogatstvo od onih koji nikada ne napreduju? Donald Trump i Robert Kiyosaki, dva legendarna poduzetnika i investitora, u svojoj knjizi otkrivaju tajne financijskog uspjeha. Njihova knjiga je svojevrsni vodič koji nas uči kako razmišljati kao bogati, donositi mudre financijske odluke i graditi održivo bogatstvo. Ovaj video sažetak donosi ključne lekcije iz knjige, uključujući praktične savjete za preuzimanje kontrole nad vlastitim financijama. Ostanite do kraja jer ovaj sažetak može biti prvi korak prema vašoj financijskoj slobodi. Trump i Kiyosaki nisu napisali ovu knjigu samo kako bi promovirali svoje uspjehe, već s misijom da podignu svijest o važnosti financijskog obrazovanja. Njihova poruka je jednostavna, ali snažna. Svijet treba više ljudi koji razumiju novac. Prema njima, financijska nepismenost nije samo osobni problem, već i globalni izazov. Ekonomski problemi poput dugova, inflacije i siromaštva mogu se ublažiti ako pojedinci preuzmu odgovornost za svoje financijsko znanje i djelovanje. Ključne poruke iz ovog poglavlja. Svijet je suočen s rastućim ekonomskim izazovima, a financijska pismenost ključ je njihove prevencije. Ljudi se ne rađaju s razumijevanjem novca. To je vještina koja se uči. Oni koji ne preuzmu kontrolu nad svojim financijama, osuđeni su na to da drugi upravljaju njihovim životima. Trump i Kiyosaki žele motivirati čitatelje da shvate kako financijsko znanje nije luksuz, već potreba. Žele nas upozoriti na rizike pasivnog života u kojem prepuštamo našu sudbinu okolnostima. Jedan od najvažnijih koncepata u knjizi je način razmišljanja. Bogati ljudi ne razmišljaju kao siromašni ili srednja klasa. Njihov pogled na novac, rizik i prilike potpuno je drugačiji. Prema Trumpu i Kiyosakiju uspjeh počinje u glavi. Kako razmišljaju bogati? Prilike umjesto prepreka. Bogati vide prilike gdje drugi vide prepreke. Oni se ne boje izazova jer znaju da iza njih stoji potencijal za rast. Dugoročno razmišljanje. Umjesto da se fokusiraju na kratkoročne ciljeve, bogati ulažu u stvari koje će donijeti vrijednost u budućnosti. Investicije, a ne troškovi. Dok prosječni ljudi troše na stvari koje gube vrijednost, bogati ulažu u imovinu koja im donosi prihod. Primjeri. Siromašni. Kupnja novog automobila na kredit. Bogat način razmišljanja. Kupnja nekretnine koja se može iznajmljivati. Trump i Kiyosaki naglašavaju važnost promjene mentalnog sklopa, prvog koraka prema financijskoj neovisnosti. Posao, kako ga tradicionalno zamišljamo, nije put prema bogatstvu. Prema autorima, posjedovanje vlastitog biznisa ključ je slobode i dugoročnog financijskog uspjeha. Zašto? Jer vas biznis oslobađa ograničenja tuđih pravila i omogućuje vam da preuzmete kontrolu nad svojim prihodima. Prednosti posjedovanja biznisa. Veća kontrola. Kao vlasnik biznisa vi odlučujete o svojoj sudbini. Nitko vas ne može otpustiti ili ograničiti vaše prihode. Porezne pogodnosti. Poduzetnici mogu koristiti razne zakonske porezne olakšice koje nisu dostupne zaposlenicima. Izgradnja pasivnog prihoda. Vlastiti biznis može postati sustav koji generira prihod čak i kada niste aktivno uključeni. Trumpova preporuka. Pronađite ono u čemu ste najbolji i što volite raditi i izgradite biznis oko toga. Trump i Kiyosaki vjeruju da poduzetništvo nije samo za hrabre, već za one koji žele više od života. Iako nije lako, nagrada je vrijedna truda. Financijsko obrazovanje nije luksuz, već potreba. Nažalost, tradicionalni obrazovni sustav ne podučava djecu kako upravljati novcem. Prema autorima, to je ključni razlog zašto mnogi odrasli završavaju u financijskim problemima. Što podrazumijeva financijsko obrazovanje? Razumijevanje razlike između imovine i obveza. Imovina donosi novac u vaš džep, dok obveze izvlače novac iz njega. Učenje kako investirati. Investiranje nije samo za bogate. To je vještina koju svatko može naučiti. Razvoj praktičnih vještina. Pregovaranje, prodaja i vođenje biznisa su neophodne vještine za financijski uspjeh. Primjeri? Naučite čitati financijske izvještaje. To vam omogućuje da razumijete gdje ide vaš novac. Iskoristite edukativne resurse. Knjige, seminari i online tečajevi dostupni su svima. Kiyosaki posebno naglašava da se financijska pismenost mora učiti cijeli život jer se svijet stalno mijenja. 5. Rizik i nagrada.
Mnogi ljudi izbjegavaju rizik jer se boje neuspjeha. Međutim, Trump i Kiyosaki tvrde da je preuzimanje rizika neophodno za uspjeh. Razlika je u tome što uspješni ljudi znaju kako upravljati rizikom. Kako upravljati rizikom? Prvo, educirajte se prije nego što djelujete. Što više znate, manji je rizik. Drugo, diversifikacija. Ne stavljajte sva jaja u jednu košaru. Treće, neuspjeh je učitelj. Svaki neuspjeh pruža priliku za učenje i rast. Trumpova filozofija, neuspjeh nije kraj. On je samo lekcija na putu prema uspjehu. Prema knjizi, oni koji se nikada ne suoče s rizikom osuđeni su na prosječnost. 6. Što znači biti bogat? Bogatstvo nije samo novac. Bogatstvo znači slobodu. Slobodu da radite ono što želite, kada želite i kako želite. Prema autorima, prava definicija bogatstva je količina vremena koliko možete živjeti bez aktivnog rada. Kako izgraditi pravo bogatstvo? Prvo, pasivni prihodi. Stvorite sustav koji generira novac umjesto vas. Drugo, vrijeme kao resurs. Novac možete zaraditi, ali vrijeme ne možete vratiti. Koristite ga mudro. Treće, balans. Bogatstvo nema smisla bez zdravlja, odnosa i zadovoljstva u životu. Zaključak. Vrijeme je da preuzmete kontrolu. Trump i Kiyosaki žele da shvatite kako financijska sloboda nije rezervirana samo za bogate i privilegirane. Ona je dostupna svima koji su spremni učiti i djelovati. Preuzmite odgovornost za svoj život, educirajte se i počnite graditi svoje bogatstvo. Ako ne preuzmete kontrolu nad svojim financijama, netko drugi će je preuzeti. Ako vam se svidio ovaj sažetak, lajkajte video, podijelite ga s prijateljima i pretplatite se na naš kanal kako biste dobili još ovakvih korisnih sadržaja. Vaša podrška pomaže nam da nastavimo stvarati.